Postrojbe Hrvatske vojske i hrvatskog redarstva nezadrživo prodiru dalje na području Kninsko-Zadarskog ratišta. Tako je evo iza nas Obrovac, iza nas je tvornica Glinice, a iza nas ostaju i Tulove grede. Hrvatske postrojbe nezadrživo prodiru dalje. Kakva je situacija na ratištu danas? Evo kao što i tamo slika pokazuje, u prodoru smo neprestanom, iza nas su ostale Tulove grede, a također i tvornica Glinice i Obrovac i hrvatske snage idu naprijed prema svojim granicama. Prema podacima Službe za političku djelatnost operativnog područja, Hrvatska vojska i redarstvenici dok ovo javljamo nalaze se u prodoru na 3 pravca. Prodire se prema Malovanu, zatim desno prema Obrovcu i lijevo prema Bruvnu. Znatno ranije, kako je službeno objavljeno, oslobođena je izuzetno važna strateška pozicija Tulove grede na Velebitu, dok se Obrovac nalazi u okruženju. Povlačenje neprijateljske paravojske koja unatoč rasulu pruža ogorčen otpor omogućeno je tek u jednom smjeru, no ne učine li to na vrijeme, hrvatske postrojbe zatvorit će sve izlaze za bijeg. Oslobađanje okupiranog područja Zadarsko-Kninske županije u županiji i ovdje u Zadru doživljeno je kao ostvarenje višegodišnje težnje.